Jug Srbije je glasao na predsjedničkim izborima. Ko od predsjedničkih kandidata dobio najveće poverenje birača? Hoćemo li se za Uskrs samo tucati jajima ili ćemo ponovo na biralište? Ispratite to sa nama 2. aprila u 20 sati na portalu Južnih vesti. Uživo gosti u studiju, uključenja sa terena. Nedelja, 2. april u 20 sati. Budite sa nama. Okej. Dobro je da nemamo publiku sa nekom na onoj svesti. U to ime.